Dobar dan, dragi ljudi. Evo, ja sam Ante Vranković. Ja vam se, kako sam ranije i bio i obećao, javljam danas ponovno sa jednom novom zanimljivom temom. A ovo je njezin naslov današnjeg videa. Znači, pet djelatnika USKOK-a krše zakon da zaštite iznuđivača mita iz HOK-a, znači Hrvatske odvjetničke komore, Predraga Labana. To su ovi sljedeći ljudi, dakle Andreja Vrančić, Ivka Andrić, Tamara Laptoš koja je u to vrijeme bila šefica USKOK-a, Dinko Cvitan koji je bio glavni državni odvjetnik i sada ove godine, malo prije nekoliko dana, Mirna Rukavina također iz USKOK-a. Ovaj moj današnji video je nastavak na dva ranija videa. Ovo je prvi od njih, to možete vidjeti dakle na YouTube-u kako se vidi. Gdje sam ja prozvao 20-ak članova dakle Hrvatske pravosudne mafije. I kako možete vidjeti, taj video je već do sada imao 12.000 pregleda. To je jedan video na koji ću se danas nastaviti. I ovo je drugi video u kojem sam ja bio dakle prozvao gospodina Sesu za njegova kaznena djela. Naime, nasilništvo i neskriveni fašizam, naime, on je nastupao stvarno kao gazitelj ljudskih prava i kao kriminalac. Pogledajte taj video. Uglavnom, time svime se ja zapravo nastavljam na tvrdnje gospodina Zdravka Mamića. Naime, on je u jednom intervjuu, kojeg isto možete naći na internetu, još 4.4. ove godine bio na pitanje voditelja izrijekom rekao za Dinka Cvitana, kaže, on je malo žešći kriminalac. Ja ću vam danas u sklopu cijelog mog videa, gdje ću prozvati i drugih četvero ljudi iz DORH-a, znači iz USKOK-a, dokazati da je to stvarno tako, znači da ću vam materijalne dokaze da je Dinko Cvitan, koji je još uvijek djelatnik državnog odvjetništva i USKOK-a, kriminalac. I možda je najbolje da krenem sa pričom od početka. Priča vam počinje 2012. godine, kada sam ja odvjetničku komoru, nazvao odvjetničku komoru. Ja sam naime poslao disciplinsku prijavu odvjetničkoj komori protiv odvjetnice Dijane Zoričić, zbog toga jer mi je ona osporila pravo na život. Dobro ste čuli, osporila pravo na život, i to sudski, na način oduzivanja sredstava za život. I da je to stvarno istina, potvrdio je, vidimo, u Slobodnoj Dalmaciji, u izjavi za Slobodnu Dalmaciju Hrvatski helsinški odbor, to jest konkretno gospodin Ivan Zvonimir Čičak. Uglavnom, ja sam se znači, odvjetnici vam nemaju pravo uništavati život, uzimati sredstva za život, i ja sam se tim povodom bio obratio Hrvatskoj odvjetničkoj komori, jer je dakle Dijana Zoričić njihova članica, ona je dakle odvjetnica. Dijana Zoričić je inače, to treba malo ukratko napomenuti, moja biološka sestra. I pazite, moja biološka sestra meni oduzima sredstva za život, želi me uništiti, želi me usmrtiti, i sad neki ljudi pitaju, pa kako to, zašto bi ona to radila? I ja ću vam dati tu kratak odgovor. Ovo je jedna njezina tužba, dakle, preko one odvjetnice, ali preko drugih odvjetnika me tužila. Evo vidite, to je dakle ona, Dijana Zoričić, po punomoći. Radi se o tome dakle da je ona osoba koja ima psihičke smetnje. Ona preko 40 godina sada već posjeća psihijatra, i znači ona je u biti psihički teško bolesna osoba. Vjerojatno ima najteže dijagnoze, uopće moguće, ali ona tvrdi da ima psihičke smetnje, pa onda i ja kažem, eto, ima psihičke smetnje. Uglavnom, ona me tužila, ona je rekla da sam joj ja kriv za stanje u kojem se ona nalazi, i da ona iznova ima te probleme, no međutim, ako ima iznova, znači da je ona te probleme imala i ranije, i zbog toga je ona taj postupak i izgubila. Naime, da vam prije kažem, evo, ja sam dokazao u tom sudskom postupku da sam ja iznimno psihički zdrav, i evo, ovo je moj nalaz. Kaže, na kognitivnom planu rezultat na neverbalnom testu intelektualnog funkcioniranja ukazuje na ispitanika iznad prosječnih
neverbalnih intelektualnih sposobnosti. Dakle, evo, to je original, da vidite tu žig. Znači, ja sam dao papir da sam iznad prosječno psihički zdrav, a ona je za sebe tvrdila što je da ima psihičke smetnje i zbog toga je ona izgubila to, zbog toga jer je nije mogla objasniti kako to da psihičke smetnje za koje je krivila mene ima zadnjih par godina, a zapravo 40 godina posjećuje psihijatra. I dakle, evo, tu se vidi da sam ja oslobođen prvostupanski, a onda, evo, vidi se ponovno i od županijskog visokog prekršajnog suda. Također, znači, ovo je drugostupanska presuda. E sad, obzirom, dakle, da sam ja imao dokaze da je ona meni osporila pravo na život, što je, dakle, potvrdio i HHO, ja sam ju bio prijavio disciplinski odvjetničkoj komori, jer je, inače ona ide za time, dakle, da me usmrti, ona to uopće nikad niti ne poriče, ona želi moju smrt. I čak je priznala 5.11.2018. da je ona odgovorna za smrt pokojne majke i oca. No, idemo sada ovom temom koja je ovdje, na kojom se ovdje bavimo. Dakle, ja sam dana 14.2.2012. se obratio Hrvatskoj odvjetničkoj komori i tamo su me uputili na njihovog disciplinskog tužitelja Predraga Labana. Ja sam 14.2. njega nazvao u Bjelovar, jer je to odvjetnik iz Bjelovara. I on mi je rekao, da, imate vi pravo, gospodine Vranković, ali ja sam volonter, zašto bi vam ja to riješio? Dakle, on me tražio da ja njemu dam nešto, jer je on volonter, on radi za badava, on bi morao raditi za nešto. Dakle, on me tražio mito i obzirom da me tražio mito, ja mu ga nisam naravno dao jer bi time prekršio zakon. I ja sam to odlučio, evo ga, 10. siječnja 2013. u kaznenoj prijavi, prijaviti Uredu za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta, to jest USKOK-u. Dakle, ja sam to prijavio 10.1.2013. da bi vrlo brzo, dana 18.1. ja dobio od gospođe Andreje Vrančić, znači iz USKOK-a, odgovor, kaže da dopuni moju kaznenu prijavu na način da precizira kada, gdje i na koji način je napred imenovani, znači Predrag Laban, od vas, a za rješavanje podnijetih disciplinskih prijava protiv odvjetnice Dijane Zoričić tražio novac ili drugu korist i u kojem iznosu. Uglavnom, ja sam odmah, evo vidi se tu 22. siječnja, poslao tu dopunu koja je od mene tražena. Evo, ja pokazat ću vam tu i povratnicu. Dakle, evo ga. Znači, to je poslano 23.1. a oni su to primili, kako se vidi, u USKOK-u 24.1. Dakle, ja sam tu napisao dopunu i rekao sam, evo ga, kaže, istog dana 14. veljače 2012. godine, evo ga, samo čas da malo bolje vidim, nakon nekoliko sati nakon slanja ovih dokaza faksom, nazvao sam gospodina Labana i on mi je kazao da je pogledao poslovnu dokumentaciju, na što sam ga ja upitao koje je njegovo mišljenje, a na što mi je on odgovorio, ja sam volonter, zašto bi vam ja to riješio. Dakle, ja sam tu dao, znači, podatke i kada i na koji način je gospodin Laban od mene zatražio mito. On nije, dakle, precizirao veličinu mita. I onda ja dalje odgovaram USKOK-u, kažem ovako, iz navedene Labanove rečenice je jasno da činjenica da je on volonter, to jest da radi besplatno, gospodinu Labanu nije bila dovoljna da bi riješio moj predmet, nego mu je trebalo dati još nešto za što bi mi on to riješio. Dakle, ja sam ovdje bio poslao tu dopunu, ali
onda se gospođa Andreja Vrančić meni odgovara, kaže da kontrola zakonitosti i pravilnosti vođenja disciplinskih postupaka donesenih odluka kao i njihove provedbe nije u nadležnosti ovog ureda. No međutim, vidjeli smo da nikakvog disciplinskog postupka nije ni bilo i gospodin Laban ga nije niti pokrenuo zbog toga jer mu nisam dao mito koji je on tražio. Dakle, ovo je jedna dosta očita laž gospođe Andreje Vrančić i ja sam se kasnije, kada se promijenila vlast, ponovno obratio državnom odvjetništvu i tada sam od gospođe Ivke Andrić dobio odgovor, kaže da iznosite svoje viđenje kao nekakvo i doživljaj disciplinskog postupka. Najprije me proglašava lužakom, svoje viđenje, ono, vi ste subjektivni, vi ste idiot, vi ste smeće, ali onda pokazuje da je zapravo gospođa Ivka Andrić psihički bolesna, a ne ja. Ja to ovdje odgovorno tvrdim, jer ona kao Minhausen izmišlja disciplinski postupak kojeg nije bilo. Disciplinskog postupka nije bilo i zato, jer nisam dao Predragu Labanu mito za pokretanje tog disciplinskog postupka i tu sam stvar, dakle, ja i prijavio. I ne samo to, ovako, ovo je knjiga iz 2016. Pravosudna i policijska mafija i ja sam u toj knjizi imao najduži članak i ovo sve što vam govorim, sam u tom članku opisao. Naime, u cijelu stvar sam još bio uključio i Ministarstvo pravosuđa i vidimo, evo ja tu navodim i gospođu Ivku Andrić i gospođu Andreju Vrančić i to na više mjesta. Evo ga, tu ih navodim ponovno. Znači Ivka Andrić i Andreja Vrančić, dakle evo baš govorimo što one kažu, koja je napisala da kontrola zakonitosti i pravilnosti vođenja disciplinskog postupka donesenih odluka i njihove provedbe nije u nadležnosti ovog ureda, premda je iz predložene dokazne dokumentacije moje prijave morala znati da nikakvog disciplinskog postupka pa time ni odluka i provedbi koje ona navodi nije bilo, jer Predragu Labanu nisam dao mito. Kasnije sam još bio prozvao i u tom tekstu, dakle i gospođu Tamaru Laptoš, jer sam ja njoj poslao brojne moje predstavke. Ona je tada bila šefica USKOK-a, no međutim ona mi na te moje predstavke nije odgovorila. Dakle, ja sam ovo sve opisao u knjizi, ali mi to nije baš puno pomoglo. Što pokazuje zapravo jednu nevjerojatnu razinu korupcije kod nas. Inače, samo za ovu gospođu Tamaru Laptoš da vam malo pokažem. Ona je dakle štitila korupciju i ona je sada nedavno, evo vidite vijest od 19.5. bivša šefica USKOK-a Tamara Laptoš postaje EU tužiteljica. Dakle, pravosudna mafija, mafija iz državnog odvjetništva, mafija iz USKOK-a, ljudi koji tamo rade zlo, koji štite kriminal, dobivaju onda od naših vlasti i od svojih kolega unapređenja, dobre plaće, njih se šalje u Europu, da im se oduži za brojna zvjerstva i za uništenje mnogih ljudi, vjerojatno stotina tisuća, a ova gospođa je barem tisuća, vjerojatno i desetke tisuće ljudi uništila i ti ljudi su u biti iz državnog odvjetništva ekvivalent nekadašnjih slugu NDH i slugu nacističkog Rajha, koji su dakle za vlast isto tako uništavali desetke i stotine tisuća ljudi. No da se vratimo na glavnu temu. Ja sam se 2016. godine, kada se promijenila vlast, obratio Ministarstvu pravosuđa i podastrao sam dokaze da nije bilo da i gospođa Ivka Andrić i Andreja Vrančić lažu, izmišljaju, ili da su psihički bolesne, što je vjerojatno jedno i drugo. Dakle, da ja tražim odgovor zašto se ne postupa po mojoj kaznenoj prijavi protiv gospodina Labana. I pitanje takvo je, dakle, Ministarstvo pravosuđa proslijedilo glavnom državnom odvjetniku, dakle, baš njemu osobno, i to je bio gospodin, tada je to bio gospodin Dinko Cvitan. Gospodin Cvitan je odgovorio na način da je promijenio priču, više nije govorio o tome da
USKOK nije nadležan ulaziti u nikakve disciplinske postupke, nego je rekao još jednu veću laž, a to je da, kaže, također je vidljivo da ste pozvani dopisom od 18. siječnja 2013. dopuniti svoj podnesak opisom radnji počinjenja kaznenog djela, a što niste učinili. Već ste, kaže dalje, podnescima upućivali nadležno tijelo o načinu vođenja disciplinskog postupka. Znači, laže, kao prvo, nisam ništa upućivao o načinu vođenja disciplinskog postupka, jer disciplinskog postupka, vidjeli smo, nije bilo, jer nisam dao gospodinu Labanu mito. A kaže, a što niste učinili? Znači, bio sam pozvan dopuniti, a nisam poslao dopunu, to oni kažu. No, međutim, vidjeli ste, ja sam vam sada malo prije pokazivao, evo pokušat ću to sada naći, da sam ja tu disciplinsku, da sam ja tu dopunu itekako poslao, evo tu je, evo da ju vidimo isponova. Dakle, evo, gospodin, dakle, Dinko Cvitan je lagao da ova moja dopuna od 22. siječnja 2013. znači poslana, kako smo vidjeli, 23. a primjena u USKOK-u, kako vidi se tu iz datuma 24. on je rekao da ja to nisam poslao, no, međutim vidi se da sam ja i poslao i da su oni primili. Dakle, vrlo je sirovo lagao gospodin Dinko Cvitan. I dakle, tu imamo već nekoliko osoba, već u ovom času, već četvoro, znači Andreju Vrančić, Ivku Andrić, Tamaru Laptoš i Dinka Cvitana, koji su svi kršili zakon. Ovo prve dvije i on četvrti su čak krivotvorili službene isprave samo da bi zaštitili kriminal, to jest iznuđivanje mita od strane Predraga Labana. Idemo dalje. Evo ga, ovako, dakle, evo, to je to što je gospodin Cvitan rekao, da kaže, a što niste učinili, vidjeli smo da je lagao. Idemo dalje. Uglavnom, ja sam sada bio potaknut ovim istupom gospodina Mamića, koji je, imate to na internetu, vidjet ćemo sada uskoro malo i detalje, za Cvitana rekao, on je malo žešći kriminalac, dakle, on je to rekao na podcastu Inkubator 4.4. ove godine. Ja sam odlučio protiv njega podnijeti kaznenu prijavu i rekao sam da je on lagao, da ja nisam poslao tu dopunu, jer se vidi da sam ju poslao. Sad sam vam ju malo prije, dakle, ponovno bio pokazivao. Evo ga, to je ta dopuna za koju i gospodin Cvitan rekao da ne postoji. Ona itekako postoji. I ja sam vam pred par dana dobio odgovor od gospođe koja se zove, mislim, Mirna Rukavina. Tako je, Mirna Rukavina, evo vidimo. Gdje ona odbacuje, dakle, moje navode. Ono što je dosta bitno reći, da sam ja ovu kaznenu prijavu protiv gospodina Cvitana poslao glavnoj državnoj odvjetnici Hrvoj Šipek, tako da je za ovaj kriminal od gospođe Mirne Rukavina ona zapravo odgovorna, kao i za dosta drugog kriminala kojeg sam bio opisao u onom videu kako radi hrvatska pravosudna mafija, kojeg je vidjelo preko 12.000 ljudi. Uglavnom, evo ga, gospođa Mirna Rukavina objašnjava zašto ona odbacuje moju kaznenu prijavu, pa kaže da je ministarstvo obavijestilo da je podnositelj dostavio dopunu podneska, ali sadržajno ne na način kako je to od njega traženo. E pa, ovdje vidimo da gospođa Mirna Rukavina već treći put mijenja priču, to jest ona prvi put, ali s njom državno odvjetništvo, to jest USKOK, treći put mijenjaju priču, jer su najprije rekli da se oni ne mogu miješati u disciplinske postupke, to su rekli Ivka Andrić i Andreja Vrančić, onda je gospodin Cvitan rekao da ja nisam poslao dopunu, a poslao sam ju. I sada ona kaže, da, kao vi jeste poslali, ali nismo mi to rekli, nego smo rekli da u toj dopuni vi niste napisali ono što je bilo od vas traženo. No, međutim, evo, ja ću vam sada
pokazati da je i to isto laž zbog toga, jer evo, vidjet ćemo samo da ja to, samo malo da ja to nađem. Ovako, evo ga. Dakle, od mene je bilo traženo da dopunim moju kaznenu prijavu i da preciziram. Dakle, kada, gdje i na koji način je napred imenovani, znači Predrag Laban, od vas, a, dakle od mene, a za rješavanje podnijetih disciplinskih prijava protiv odvjetnice Dijane Zoričić, tražio novac ili drugu korist i u kojem iznosu. Dakle, to je bilo od mene traženo da ja to odgovorim i ja sam to, kako sam vam već bio pokazivao, stvarno i odgovorio. Dakle, evo ga, ja sam bio napisao, dakle, kada, dakle, istoga dana, 14. veljače, nekoliko sati nakon slanja ovih dokaza faksom, nazvao sam gospodina Labana i on mi je kazao da je pogledao poslanu dokumentaciju, na što sam ga ja upitao koje je njegovo mišljenje, na što mi je on odgovorio, ja sam volonter, zašto bi vam ja to riješio, i onda na idućoj strani dopunjam, ponovno pojašnjavam, dakle, zašto, da sam, dakle, ja sam mu trebao nešto dati da bi on to riješio, i obzirom da mu nisam dao ništa, ta disciplinska prijava do dan danas nije riješena. Uglavnom, ja sam vam, evo ga, to je sada bilo jučer, preuzeo, jer mi je to gospođa Rukavina rekla da ja imam pravo preuzeti daljnji kazneni progon protiv gospodina Cvitana, i ja sam to učinio. Iako ja znam da ako ova stvar koju sam vam sada pričao ne izađe u novinama, da od svega toga neće biti ništa. Naime, gospodin Mamić je pred 2 godine, evo tu ne znam da li vidite dobro datum, ali radi se o datumu 5. studenog godine 2018. je govorio sve ovo isto o hrvatskim sucima, uključujući i gospodinu Sesu, što je rekao i 16.3. ove godine, ali obzirom da je to tada izašlo samo u jednoj novini, i nije bilo to, znači, razglašeno na sva zvona, 2 godine državno odvjetništvo nije radilo ama baš ništa. Tako da sam ja svjestan da dok god ova moja priča ne izađe u novine, neće se ni u mom predmetu desiti ništa. Ono što je, evo tu vidimo ponovno gospodina Dinka Cvitana, ja znam da gospodin Dinko Cvitan je dobar sa sucima, evo ovo vam je jedan krasan dokaz da on dobar sa sucima, on se tu grli sa tadašnjom predsjednicom Ustavnog suda, gospođom Omejec. Evo ga, ne znam koliko se vidi, samo čas. Evo ga. Dakle, ako se on grli sa sucima, naravno da suci neće njemu ništa, ali onda se možda vi pitate, pa dobro, zašto ja sam pokrenuo, dakle, taj progon sam i obratio se, kako smo vidjeli, Županijskom sudu, ako znam da od toga neće biti ništa, a znam da od toga neće biti ništa dok to ne dođe u medije. E pa ja vam mogu dati odgovor. Ja sam pokrenuo taj kazneni progon iz najmanje 2 razloga. Ovo je prvi od njih. Ja sam, dakle, u otvorenom pismu gospodinu Đuri Sesi 31.5. ove godine dokazao da je 95% rada naših sudova na očigled nezakonito i da je zato jedini pravni lijek kod nas, kako sam mu tu pokazao, štrajk glađu. Dakle, ako će i ova moje obraćanje Županijskom sudu završiti suprotno zakonu, to će biti još jedan dodatni dokaz da kod nas je zapravo jedini valjani i nekakav jedini izgledni pravni lijek zapravo jedino štrajk glađu, i nema potrebe uopće se obraćati sudovima jer se preko suda ne može ništa napraviti. A druga stvar je ta da sam ja, dakle, u ovom otvorenom pismu prozvao po imence 50 sudaca, sad ću vam pokazati, a sada ću izgleda moći prozvati još barem jednog,
ovog sa županijskog suda koji će odbaciti moju prijavu. Tako da ovi ti suci mogu do duše kod nas kršiti zakon i uništavati ljude, ali moraju znati da će radi toga biti javno osramoćeni i prozvani, ako zna. Ako cijela ova moja stvar za vrijeme štrajka glađu, kada još on odmakne, jer sam već do sada skinuo 30 kila, ali moram još 20-ak, već u 9. mjesecu bi ovaj gospodin ili gospođa koji mi to odbace, znači ovo moje traženje na županijskom sudu, mogao zajedno sa ovih 50 sudaca dospjeti u novine. Ne vidi se na svim ljudima da su zli i to se ne vidi na gospodinu Cvitanu, ali na nekim ljudima je moj dojam da se to vidi i sad da bih vam htio pokazati ovako ova gospođa Rukavina. Ja sam išao gledati kako ona izgleda i na internetu sam vrlo brzo našao ovu sliku i nisam ja napisao tko je ona, nego sam naprosto ljude pitao, evo ovdje možete vidjeti, postavio sam pitanje. Kaže, kada sam vidio ovu fotografiju tražeći lice osobe koja je potpisala jedan dokument koji sam neki dan dobio, na internetu sam našao ovu sliku. Kako vama izgleda ova gospođa, kao dobar ili zao čovjek? Molim, napišite u komentaru. I sad, ja sam dobio nekoliko stotina komentara zbog toga jer sam ovu objavu podijelio u više grupa. Evo sad ću vam pokazati neke od tih grupa i stavit ću linkove. Dakle, evo ga, ovo su neke, samo čas, aha, to su neki ljudi privatno dijelili. Dakle, udruga za Veronika Vere, u toj grupi sam podijelio. Onda sam podijelio u grupi podrške mom štrajku glađu. Dakle, ponovno. Onda u grupi Karoline Vidović Krišto i tako dalje. Uglavnom, evo, ovo su neki od odgovora koje ću vam, koje možete vidjeti. Uglavnom svi su bili slični. I stavit ću linkove na sve te odgovore ispod ovog videa da možete sami pročitati. Kaže, je li to uopće žena? Onda kaže zlo. Pa onda kaže zlo. Pa kaže opet zlo, pa zlo. Uglavnom takvih vrlo sličnih komentara je preko stotinu i 98% se ljudi slaže da gospođa Rukavina, koja dakle štiti gospodina Cvitana i odvjetničku mafiju u Hrvatskoj odvjetničkoj komori, da izgleda zlo. Ma najmanje što ona izgleda zlo, nego smo vidjeli, ja sam vam pokazao njezinu dokumentaciju, njezine dokaze, da ona stvarno radi zlo. Na samome kraju bih vam htio pokazati dva videa o tome što je gospodin Mamić dakle rekao o gospodinu Cvitanu. Evo da poslušamo to malo. Cvitan, proti kojeg idu ti SMS, jer sam tebi pokušao javiti, reći vas, kao Zdravko, nisam ja to, jer nije bilo uopće tog momenta. Što bi javio reći, nekog proti kojeg se iznose falsifikati, vjerovatno bi se javio osobno i rekao, moguće sam zbagao. Ma gledaj, Cvitan je malo žešći kriminalac i on je napravio toliko zla hrvatskom državi i hrvatskom narodu da je malo da pričam danima o tome, ali on će tek doći. On će tek doći na red. Ali ono što mogu reći, koji je to bolesni um, on je izmislio da mu ja prijetim likvidacijom. Ako se sjećate preko Nacionala, opet kojeg ste spomenuli, ja vidim jedan put bio sam na utakmici, neko mi donese Nacional i kaže Mamić prijeti Cvitanu i ovo ono. I ja to navečer vidim i ja ujutro ušećem u Gajevo. Ušećem sam, bez ikoga. Još naručim TV Novu, Andriju Jasnu, kao krunski svjedok. I ja uđem i ja kažem, dobar dan, ja sam Zdravko Mamić, ja hoću da se vidim s gospodinom Cvitanom. On kad je vidio da sam ja došao, on je izašao na stražnje vrata. Evo ga, to je bio dakle jedan video i sad hoću još da malo vidite kako, što gospodin Mamić kaže. Dakle, kada vi imate sve materijalne dokaze, ja sam vam sad pokazao materijalne dokaze za Dinka Cvitana, a u drugim videima i za Đuru Sesu i za druge ljude iz pravosuđa. Evo što gospodin Zdravko Mamić, znači velika zvjerka, kaže šta se njemu dešavalo kada je on prijavljivao sa materijalnim dokazima kriminala. Evo, pogledajte, ovo je stvarno na neki način suma cijelog našeg pravosuđa. Pogledajte i poslušajte. Daš materijalne dokaze do dana današnjeg, nitko nije ovoliko nastradao. To je nestvarno.
To je nestvarno i zato mi srljamo, mi takvom brzinom idemo u provaliju 200 na sat. Imamo kočnicu, možemo kočiti, mi ne kočimo. To je nemoguće, kakvi su to kokošari, kakvi su to klošari. Oni te reketare, kaže, imate ljudi koji kažu, aha, kad ja pričam, oni kažu što se ne obratiš institucijama. Kad se ja obratim institucijama, oni ne rade ništa. Dakle, ja se nadam da ćemo ovako stanje, dragi narode, promijeniti. I jedini način je, bojim se da, evo, ja sam se podložio, ja sam u mojem otvorenom pismu gospodinu Sesi prozvao 50 sudaca. Dakle, vjerujem da će ova moja obraćanje Županijskom sudu, znači sudcu istrage, isto završiti loše, ali onda ću imati još više materijala za sramoćenje svih tih ljudi, tih uhljeba u našem pravosuđu koji rade nezakonito. I ako u štrajku glađu, ne daj Bože, i poginem, što je moguće, ja to naravno ne želim, ali je moguće, tih 50-ak ljudi sa sudova, sudaca dakle, i ljudi iz državnog odvjetništva će imati ozbiljne probleme zašto su svojim kaznenim djelima, dokazivati zašto su svojim kaznenim djelima išli građani na poreznog obveznika slati u smrt. Eto, hvala vam lijepo i doviđenja i svako dobro.